Na svetkovinu svetih Petra i Pavla u Požegi je obilježen veliki jubilej, 8 stoljeća osnutka i djelovanja Požeškog zbornog kaptola svetog Petra. Toj temi bio je posvećen i znanstveno-stručni simpoziji u organizaciji Požeške biskupije i HAZU-a. Od samog osnutka Požeška biskupija u suradnji sa Svetom stolicom nastoji institucionalizirati žive i vidljive tragove Požeškog zbornog kaptola svetoga Petra. U 8-stoljetnom kontinuitetu snažno je obilježio crkveni život ovih hrvatskih prostora, i to kao organizacijsko i administrativno središte. Mi bi trebali potruditi se da tome kontinuitetu, ne mrtvih nekih institucija, nego onome što su nam one namrle kao sastavnicu životnu, bez koje se ne može niti ostvarivati sadašnji život i sadašnji identitet, da to zapravo otkrijemo, to vrednujemo i to prihvatimo ili obnovimo. O duhovnom identitetu, ali i svim drugim važnim sastavnicama tadašnjeg života, svjedoči golema arhivska građa koja se čuva u državnim arhivima u Zagrebu i Budimpešti, a dijelom i arhivu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Većina dokumenata srednjovjekovnih o institucijama s ovoga prostora je u vrijeme osmanlijske vladavine nestala, tako da je taj spomen na institucije iz onoga doba vrlo važan, ali je mukotrpan to posao da se dođe do što više podataka o njima. Najveći dio tih više stotina dokumenata koji su se sačuvali, a znači da ih je zapravo bilo i puno više, govore o, da tako kažem, svjetovnim različitim pitanjima i odnosima u tadašnjem društvu, prije svega u Požeškoj kotlini i Požeškoj županiji, ali ne samo na tom prostoru, nego i šire u Međurječju Drave i Save. Prvorazredan kontinuitet crkvenog i duhovnog života na tom prostoru dodatno su rasvijetlila i sustavna arheološka istraživanja srednjovjekovnog kaptolačkog sklopa, osobito ona najnovija. Mi smo otkrili ostatke trobrodne romaničke crkve čiju izgradnju možemo povezati sa samim osnutkom zbornog kaptola svetoga Petra. Međutim, ispod nje smo, što nam je za sada najvažnije, otkrili ostatke jedne starije, jednobrodne romaničke crkve koja se trenutno datira u razdoblje kraja 11. ili početka 12. stoljeća. Istraživanja i obnova zdanja se nastavljaju kako bi dobio i konkretnu ovodobnu namjenu, među ostalim i kulturnu, a da potencijala ima svjedoči i tradicionalni koncert sakralne glazbe, Tu es Petrus, među njegovim stoljetnim zidinama u Kaptolu.